Prije zore novog dana lovci pođu zarana, u šumu na staro mjesto gdje društvo čeka često. I tako, s radošću u veselju u šumu odlaze i lovci, članovi lovačke udruge Lovac Hrvatski dragovoljac Duga Resa. A sve je počelo prije 10 godina. 20-ak zaljubljenika u lov i prirodu okupilo se s ciljem osnivanja lovačke udruge. Rečeno, učinjeno. Osnivačka skupština održana je 29. kolovoza 2009. u lovačkom domu Gaj Zvečaj. Utvrđeni su ciljevi, zadaci i plan rada udruge, prihvaćen je statut udruge, izabran je izvršni odbor i druga tijela udruge. Prvi predsjednik je Tone Mateša, a članovi izvršnog odbora Damir Radinović i Antun Grgurić. U ovih 10 godina kroz udrugu je prodefiliralo oko 80 članova, a sada udruga ima 31 matičnog, 17 pridruženih i 3 podupirajuće člana. Udruga je posebno ponosna na podatak da su od 51 člana 6 članica lovkinje. Sve ove godine udruga je uspješno djelovala na ostvarivanju lovačkih ciljeva, poštivajući lovačku etiku i propise. Udruga nema svoje lovište, pa grupno ili pojedinačno sudjeluje u organiziranom lovu sa drugim lovačkim društvima. Najčešće su to Lovačko društvo Gaj, Lovačko društvo Generalski stol, Lovačko društvo Brezetinac. S Lovačkim društvom Brezetinac potpisana je povelja o zajedničkoj lovnoj suradnji. Suradnja sa Lovačkim društvom Brezetinac, osim u skupnom lovu, očituje se u zajedničkom uređivanju i održavanju lovišta, posebno organiziranjem prigodnih radnih akcija u povodu Dana planeta Zemlje i sl. Udruga s ponosom ističe da je više njenih članova sudionika Domovinskog rata, te da udruga sudjeluje u raznim obilježavanjima značajnih datuma iz Domovinskog rata, a prema protokolu 137. brigade Hrvatske vojske. Uspješnom radu udruge mnogo je pridonio i grad Duga Resa. Uz podršku u radu od gradskih struktura, udruga ima na raspolaganju primjerene radne prostorije u objektu Male vile. Već 2 godine nisam promašio niti jednog zeca, hvali se lovac. Je li to još jedna lovačka? Ma ne, u zadnje 2 godine nisam ga ni vidio. Šalu na stranu, članovi udruge vješti su i ponosni lovci. Bilo je mnogo uspješnih ulova, koji se posebno pamte po krštenju novih članova za prvi ulov. Ulovljena divljač prema starom lovačkom običaju uglavnom je podijeljena na kraju lova, a trofeji su spremljeni za uspomenu. Tata, plašiš li se ti zečeva? Upita sinčić lovca. Ma ne, sine, a zašto pitaš? Priupita otac. Pa zašto onda u lov nosiš pušku? O toj pušci i drugim puškama vodi se stalna briga. Da bi se provjerila i održala ispravnost oružja te provjerila sposobnost gađanja lovaca, udruga je organizirala više natjecanja u gađanju karabinom i drugim lovačkim oružjem. Pored toga, pojedini članovi udruge sudjeluju na natjecanjima u gađanju glinenih golubova u organizaciji Lovačkog saveza. Udruga redovito organizira proslavu u čast zaštitnika lovaca Svetog Huberta. Sveta misa se održava u kapeli Svetog Roka. Svi članovi su nazočni svetoj misi, a nakon mise organizira se druženje lovaca sa gostima i stanicama obližnjeg naselja. Lovac kasno dolazi doma, a supruga ga prekori. Zar se u 1 po noći dolazi kući? Kakoj kući, ženo? Došao sam samo po gitaru, pojasnio je lovac. Da, ovakvih scena bilo je više puta, jer mnogo druženja, zajednički lovovi i skupštine trajali su uz pjesmu i muziku do kasnu noć. I tako na kraju, svejedno koja je godina i koja je godišnja dob, gospodo lovci, dobra vam kob.